Dobro večer, treći je koloveza. Sjedimo na plaži Munte. Sjedimo oslonjeni u jedan zidić. Petar meni s desne strane i mudro šuti i fotografira. A ja transparentno snimam. Ovo što se čuje su dobronamjernici koji su se došli osvježiti. I eto nas u Zagrebu. Eto nas u Zagrebu, Uz izotonični napitak koji nije hidra. Da, a kasnije ćemo objasniti zašto baš hidra. Danas ćemo pričati o svom ljetnom odmoru koji smo proveli u Premanturi, točnije u ERKS Premantura, odnosno edukacijsko-rehabilitacijski kamp za slijepe. Da. Ja sam tamo bio prije nekoliko godina igrajući Pikado za slijepe. Ja nisam nikad bila, ovo mi je bio prvi put. Netko rekao da je to bilo naše bračno putovanje. Pa dobro. Eto, može biti to bilo bračno putovanje, budući da je bila korona i tako dalje. No, Da. bili smo od 3. do 12.8. Da, 9 dana. Hostel u Premanturi, odnosno ERKS, je objekt namijenjen osobama oštećenog vida, gdje Hrvatski savez slijepih provodi svoje aktivnosti, a kad ih ne provodi, onda služi za ljetovanje svih zainteresiranih. Da, ono što je možda dobro napomenuti, dakle to nije isključivo samo za slijepe i slabovidne, jel? Zar ne? Tako je, mogu doći i druge osobe koje nemaju oštećenje vida, kao i naravno ljudi s obitelji, nekoliko smo ih i vidjeli tamo. Da, bilo je obitelji gdje bilo baš veselo. Možda samo za početak da kažemo za one koji ne znaju, da je Premantura jedno manje mjesto udaljeno oko 12 km od Pule. Dolazi se autobusom do Pule, a onda do Premanture nekim oblikom prijevoza. Da. Mi smo imali organizirani prijevoz od Pule do Premanture, tako da, koliko smo se vozili? Pa, 20 minuta. Da, tako je. Hostel ima 30 soba, ima restoran i kafić. I u tom kafiću rade konobari koji inače rade tijekom godine u Vidri, u Draškovićevoj. I zato je to bilo prepoznatljivo i dobro, jer to su osobe koje znaju, imaju iskustva u pristupu slijepim gostima. Da, to se baš vidjelo, recimo, ja nisam baš često bila u Vidri, pa me to ugodno iznenadilo, baš da zadnje sitnice koliko se vidi, osjeti da ljudi imaju iskustva. Ne znam, na primjer, neće ti samo vratiti ostatak novca, nego će ti točno govoriti po novčanicama 10, 50, 5 i tako da, baš se vidi da se mislilo na svaku sitnicu. Da, i tako dolazimo do hidre. Naime, dok smo mi bili tamo, bila je neka promo akcija, ako se uzme kava s mlijekom i hidra, a to je isto jedan od tih, kako se to zove? Da, izotonični napitak. Bilo je, znači ima sa naranđom i sa limonom. Uglavnom to je bila glavna atrakcija na terasi. Hidra i kava. Da, ako govorimo o bezalkoholnim atrakcijama. Tako je. Bilo je i drugih, ali to možda nije za ovaj kanal. Osim toga, mislim da moramo reći da je hostel prilagođen na način da u svakom dijelu ima staze vodilje od samog ulaza do recepcije, pa se onda grana po hodnicima do soba, do stepenica, do kafića, do restorana. I u vanjskom dijelu.
Znači u Ivanskog. dijelu od ulaska sa glavne ulice do samog hostela i na terasi kafića isto. Osim sada vodilja, obilježene su i stepenice i brojevi soba su na brajici. Na privjesku i na vratima. A unutar soba, pored vrata, su i taktilne mape prostora cijelog, ono. Točno. I sa glavnim ulazima, izlazima za nuždu, mjestom gdje se ti trenutno nalaziš, tako da svaka soba ima takvu mapu. A i kod recepcije je glavna karta cijelog objekta Da. sa svim sobama. Što je još bilo? Aha, kućni red. Kućni red. Kućni red smo našli u ladici stola na brajici i uvećanom crnom tisku. Da. To je bilo zanimljivo. Mislim, ja volim vidjeti bilo kakav brajični materijal. Nikola se pomno basio na čitanje, čim smo došli kad ga je shvatio, uočio. Da vidimo ima li koju grešku. Naravno, profesionalna deformacija. Je li bilo koja greška? Pa ne. Nije. Da. Nismo mi bili samo u kafiću i restoranu. Išli smo se i kupati. A put do plaže je tako prirodno složen da je orijentacijski prilično jednostavan za naučiti i onima koji prvi put dođu. Da. To je super zapravo bilo i to je meni super stvar, ono, cijele te priče općenito od tog hostela je to što je vrlo jednostavan put do plaže i koliko sam shvatila ima dobrih orijentira i za slijepe i za slabovidne. A na plaži, to jest onom dijelu plaže koji je pod koncesijom Hrvatskog saveza slijepih, radi jedna gospođa koja asistira svim osobama oštećenog vida, zar ne? Da, da. U pronalaženju mjesta na plaži gdje će odložiti stvari. Da. Ne znam što još radi. Nama... Pa ne, ukoliko neko treba i pomoć, dakle i među slijepima i slabovidima, osobe općenito se različito snalaze, jeli, prostorno. Neko će dobro se snaći, nekome treba malo više pomoći. Tako da u principu ona zato tamo. Sama plaža je zapravo betonirana. To je super. Da. Betonirana je i ima kamene ploče različitih oblika. Tako je, tako je. Pa se onda pod nogama može osjetiti, pogotovo pod bosim nogama, po kojem obliku se hoda i koji vode onda do ulaza u more. A tamo su, koliko, 3-4 ulaza, stepenice. Da, 4 ulaza zapravo stepenica u more. I na jednom kraju je zapravo jedan šljunčani ulaz u plažu. Ono što je mene na početku, ajmo reći, bilo mi je žao, što plaža nema prilagođen ulaz za ulazak u more za osobe u invalidskim kolicima. Dakle, postoji rampa za dolazak na plažu, međutim ne postoji rampa za sam ulazak u more. Međutim, ono što me veseli je što smo tamo saznali da je i to u planu i da postoje već neka sredstva. Da se to napravi. Da. Jer tada bi to stvarno onda bila u potpunosti plaža prilagođena svim osobama s invaliditetom. Pa evo, nadamo se da će to do iduće godine biti gotovo. Tako je. Prvom da smo bili 9 dana nisam naučio plivati, ti si uspjela zadovoljiti svoju potrebu za plivanjem. Bolje išta nego ništa. Ja bi mogla i po par mjeseci biti. Ali da, baš mi je bio gušt jer nisam dugo bila. S obzirom na nekoliko proteklih godina koje su bile tako dosta turbulentne i
Bolničke. Bolnički, da, uglavnom obilježene sa operacijama raznim i to, tako da mi je ove godine baš bio ono gušt i potpuni odmor. Jest da sam odmah prvi dan i nagazila na ježa i susrela se sa meduzom, ali ono... Učinila si uslugu svim ostalim slijepim gostima. Aha, misliš ako sam ja, onda neće drugi. Tako je, pa čini mi se da i nije. Da. Dobro, bilo je još jedan susret sa ježem. Točno, da. Ali da, za ostalo nisam čula. Rekli smo da je Premantura udaljena od Pule, dakle tamo je mir i tišina, nema puno prometa. I to smo zapravo tražili, nekakvu rutinu, odmor koji ne zahtijeva neke posebne Da, pažnje. meni je ovo baš bio ono potpuni odmor. I ako se sjećaš, točno u trenutku povratka, znači čim smo kročili ono na autobusni kolodvor u Zagrebu kad smo se vratili, odmah ono eksplozija buke, užurbanosti i prometa i sve ono potpuno razlika. Gotovo kod da nismo nigdje bili. Da. Da. Ali eto, tako da ko voli takav odmor, svakako ide preporuka za Premanturu. Dakle, malo slatko, mislim, mjesto koje u principu ima još nekih dodatnih sadržaja. Da, prošetali smo nekoliko puta. Mi smo bili, to jest ja, a sad koliko možemo računati tvoje Pikado prvi puta. Tako da ja vjerujem da kad bi ponovno išao da drugačije upoznaš neko mjesto kad si već par puta tamo. Tako je, drugi put ćemo obići iz te dodatne sadržaje. Evo, netko je rekao da ima nekih ploča gdje su brajični natpisi, pa ćemo to istražiti. To svakako, to je kao šetalište, jel da? Tako nešto, da. Šetalište koje ima i brajične natpise i neka još objašnjenja i to. To nam je, dakle, ostalo tako da to znači, Nikola, da se moramo vratiti u Premanturu. Budemo. Iduće godine, ako bude dovoljno eura. Ako bude dovoljno eura, baš sam htio reći. Htio sam reći, a do tad ćemo skupljati eure. Nismo rekli, ili jesmo, da Premantura znači vidikovac prema talijanskoj riječi Promontore. Promontore, da. A tamo se zapravo i nalazi u blizini neki svjetionik, zar ne? Pa tako je, ima, dakle na otoku onom pored ima, koji je oko 2,5 km od Premanture, postoji svjetionik koliko 35 metara visok. Ono što nismo rekli, mislim kako smo to mogli zaboraviti, da je hrana bila preukusna tamo. Dakle, mi smo imali doručak, ručak i večeru, puni pansion. Stvarno, nema ni jedno jelo koje da bi nešto zamjerila, sve je bilo prefino. Ako mene pitate, čak i dostatno i obilne, ajmo reći, količine. Dostatne. Kako za koga? Stvarno je bilo super i zapravo svaki dan tijekom ručka smo imali mogućnost izbora ručka i večere za idući dan između dva jela. Tako da stvarno svako si je mogao naći nešto. Imali smo sreću da smo imali dobre... Naletjeli smo na super zapravo ekipu gostiju tamo. Jesi to htio reći? To sam htio reći. Da. Dakle, naletjeli smo na super ekipu gostiju. Ja sam većinu poznavao, Petra nije. Tako da tebi je ovo bilo sve prvi put. Puno prvih puta. Da, jako mi je drago što sam upoznala konačno neke ljude uživo, koje nam, na primjer, preko Facebooka. I općenito neke ljude koji nemaju Facebook na stranu Facebook. Tako da mi je stvarno jako drago što smo se našli u isto vrijeme, na istom mjestu.
A to da je sve bilo prvi put, dobro, ali prvi se pamte, zar ne? Tako je. Znači da je svaki trenutak bio zabavan i konstruktivan. Tako je. Nema nikakve zamjerke, ni nešto. I ni na Ne, koga. meni je bilo ovo stvarno super odmor. Preporučila bi svima. I mislim da je to to. Ja isto mislim da je to to. Uživajte u ostatku ljeta, radite se idućem ljetu, skupljajte eure. A u komentare možete napisati gdje ste vi bili, što ste radili i tako. Tako je. Sve vezano uz ljetni odmor. I ako se još niste pretplatili, slobodno se pretplatite. Naravno, skupljam YouTube pretplatnike, to je potpuno besplatno. Znam da riječ pretplata izaziva malu bojazan, ali u ovom slučaju to je stvarno besplatno. Sviđa mi se ovdje.